Što očekujete od njega u ovom resoru? Očekujemo da će potpredsjednik vlade, ministar obrane Ivan Anušić, realizirati sve naše strateške ciljeve koje vlada već dugi niz godina provodi i sa svim svojim referencama koje potpredsjednik vlade ministar Anušić ima, zaista će taj resor dobiti ministra kakvog zaslužuje. Prvi test će imati osjećaj, Vukovar, mislite da će sada... Osjećaj koji kolega Anušić ima prema hrvatskim vojnicima i u odnosu na ono što smo razgovarali, a što će on sutra na saborskom odboru iznijeti i prezentirati kao svoju viziju, vjerujem da će biti itekako dobro prihvaćen, prvenstveno od strane hrvatskih vojnika, ali i od našeg naroda, a poglavito ukoliko promatramo u ovom svijetu okruženja, dakle danas svega što se događa u svijetu. Znači, bolje...